Ja sam ovdje naravno bila već i ranije kad smo otvarali ovaj studentski dom i restoran, tako da mi je drago čuti da je studentski dom i restoran u funkciji, ali studentski dom i restoran ne bi imao smisla kad se ne bi veleučilište dalje razvijalo i to da se treba se razvijati u onom smjeru gdje postoje potrebe. I zato smo mi evo i dodijelili ovih dodatnih, ja mislim gotovo 12 milijuna kuna, od toga je otprilike 11 milijuna kuna znači državnih ulaganja, odnosno preko fondova se ti novci dobivaju i sufinancira također i veleučilište. Veseli smo i sretni i ponosni da možemo ugostiti danas ministricu znanosti i obrazovanja ovdje na Međimurskom veleučilištu u Čakovcu. Prvo i osnovno, jako smo ponosni nakon 3 godine zabrane upisa i problema sa studijem održivog razvoja. Prošli tjedan smo dobili trajnu dopusnicu, što znači da s pravom nosimo titulu veleučilišta. Drugo, predstavit ćemo ministrici 2 nova studijska programa u STEM području i ulaganja 11 milijuna kuna u Centar održivog razvoja koji postaje prvi znanstveni centar ovdje u Čakovcu. Ministarstvo, osim što financira ovaj projekt, još financiramo i projekt metalske jezgre, zatim centar kompetencija tehničke škole koja je opet vezano uz strojarstvo, a ono što smo čuli da ako imamo industrije onda moramo razmišljati i o okolišu, a i kako tu industriju koju imamo učiniti održivom na duge staze, pa i onda i ova zgrada ovdje koja se zapravo radi da bude centar u kojoj će biti i laboratorij i predavaonice, napravljena tako da pokazuje da može biti održiva. Nastava se stvarno super odvija, ne samo sad za vrijeme online nastave, nego i inače. Profesori su ljubazni i uvijek su sretljivi i stvarno potiču i one koji žele više da to i ostvare kroz dodatni rad, projekte, pisanje članaka, tako da ja sam zadovoljna s tom. Kakvi su planovi nakon fakulteta? Pa jako ih je puno, pa se trebam zapravo odlučiti, ali zapravo se želim baviti organizacijom događaja i sličnim projektima. Trenutno je 750, nakon dobivanja trajne dopusnice očekujemo još 200 više na jesen. Novi programi su diplomski studij računarstva, što je logični nastavak studija računarstva koji imamo, i studij strojarstva zajedno sa županijom i sa metalskom jezgrom. Evo mi je drago da ulaganje koje Ministarstvo znanosti i obrazovanja otvara prema Međimurskom veleučilištu je svrsishodno i da će svi imati od toga korist.